nas s druge strane da bilo što kažemo i radili ste propagandu pandemije. I sada, hvala vam što ste došli, ali da nemate niti jedno pitanje na 8 sati izlaganja, to mi je najmanje ruku rečeno. Kako ne, u Saboru je bila izjava poslije. Izjava, nemate pitanja, kažem. Vi ste pitanje sad ovdje... se u programu, donosi bila je na početku. Ne govorim o domovinskom pokretu, ja govorim o ovoj konferenciji. Da se razumijemo, ja nisam član nijedne stranke. Tako da je to sve ok. Da, ali kažem da danas vi nemate nakon konferencije, ono je bilo na početku. Pa sve ste rekli. Ja bih vas ovdje umješala. A kako znate, nemoj se umješati. Novinari nisu ni svjesni da je sljedeća borba, borba za zdravu hranu. To je poanta. Ništa, uglavnom to je sve što sam imao za reći.